Na radilištima diljem Osječko-baranjske županije čuju se najrazličitiji strani jezici, a sve manje hrvatski. Praktički nema radilišta bez stranih radnika, jer koliko god nevjerojatno zvučalo, došli smo do toga da je trenutno više posla nego domaće kvalificirane radne snage. Mi moramo se početi prilagođavati tržištu rada, moramo mijenjati sustav obrazovanja, jer proizvodimo očigledno previše nekakvih smjerova i nekakvih kadrova koji u ovom trenutku ne mogu naći posao ovdje. S druge strane imamo radove, imamo radna mjesta, imamo tržište rada koje traži nešto sasvim drugo. I u ovom trenutku te ljude nemamo i uvozimo te ljude. Uvozimo iz Ukrajine, uvozimo iz Kosova, uvozimo iz Indije, uvozimo iz Nepala. Primjerice, na području Valpovštine, koja poput drugih sredina trenutno prolazi fazu izgradnje, bilo bi posla za domaće radnike, ali njih nema. Mislim da u ovom trenutku je krajnje vrijeme da ne samo mi ovdje u Osječko-baranjskoj županiji, nego da se na nacionalnoj razini donese određene smjernice kako, na koji način prilagoditi tržište rada ne samo ovdje kod Slavonije, nego u cijeloj Hrvatskoj. Na slavonskim radilištima rade radnici iz 12 zemalja, ali ono što se pokazuje u zadnje vrijeme, ti radnici ne ostaju dugo niti zadovoljavaju tražene kriterije za rad. Zato će se razmotriti potrebe u građevinarstvu u idućem višegodišnjem razdoblju, te koliko se to može s razine regionalne samouprave, budući da kvote donosi ministarstvo, potaknuti preispitivanje trenutnog obrazovnog režima. U ovom trenutku sam dao nalog i našem upravnom odjelu za obrazovanje da o tom problemu da nekakvo mišljenje. Trebamo razgovarati sa dvije ili tri instance. To je Zavod za zapošljavanje, Ministarstvo obrazovanja, županija i poslodavci. Znači, moramo vidjeti s tim i naravno ispitati da li imamo potrebe za određene određene smjerove i da li imamo uopće potrebu za radna mjesta za te smjerove. Što će biti kada novi kadrovi izađu na tržište rada i kako će se razvijati okruženje? Kad se sve to ukalkulira, reforme treba provoditi, kao u mnogim drugim djelatnostima, tako su očito sve potrebnije u obrazovanju.